U pulskom nogometnom prvoligašu NK Istri 1961 predstavljen je još jedan novi igrač. To je Robert Mišković. Riječ je o mladom talentiranom 21-godišnjem igraču koji je u redove zeleno-žutih došao iz Osijeka gdje je ugovorom bio vezan još godinu dana, a za Istru je potpisao na 2 godine uz moguću posudbu na još 1 godinu. Mišković može igrati na više pozicija, do sad je odigrao preko 60 utakmica u prvoj i drugoj hrvatskoj ligi te premijer ligi Bosne i Hercegovine. Kao član zagrebačkog Dinama i Osijeka bio je na posudbi u Rudešu, Interu te u bosansko-hercegovačkim prvoligašima Zrinskom i Tuzli. Gledam da ćemo u njemu imati jednog igrača koji je prije svega mlad, potentan, koji će biti željan dokazivanja, koji može na toj poziciji neke osmice, ofenzivnog veznog, drugog špica, polušpica, čak i krilnog, pojačati nama tu konkurenciju. Gledam da on mora prije svega isto vidjeti da smo i mi jedna velika prilika za njega, da je od svog dolaska, inače je rođen u Njemačkoj, od svog dolaska 2015. ako se ne varam promijenio jako puno klubova, da su ga svi označili kao velikog potencijala, velikog talenta. Tek sada će u Istri, dodaje sportski direktor, dobiti pravu priliku da se istakne i pokaže svoj talent. Dojmovi su dobri, ekipa me stvarno dobro prihvatila, znam već dosta igrača, s nekima sam igrao zajedno i dobro se radi, dobro se trenira, dobra atmosfera i evo, jedva čekam da počinje sezona, da pokažemo šta znam. Mišković dodaje da mu za potvrdu njegovog talenta na terenu nedostaje kontinuitet utakmica, za što će, nada se, dobiti priliku kod novog trenera Garcia Gonzala, čiji je rad ovako ocijenio. Vidi se da je trenirao ili da je bio nekim većim klubom, vidi se da je iz Španjolske, vidi se tu ta španjolska škola, meni se jako sviđa, ja volim taj stil nogometa i mislim da ćemo s njim igrati prije svega dobar nogomet i nadam se isto uspješan. Što se tiče dovođenja novih igrača, sportski direktor kaže kako neke stvari idu po planu, a neke baš i ne, ali vjeruje da će do početka nove sezone uspjeti složiti momčad. Do početka nove prvenstvene sezone u klubu su najavili dolazak još novih igrača. Tako bi do četvrtka trebao stići Nigerijac Erhun Obanor, a do nedjelje njegov sunarodnjak Teofil Solomon. Sportski direktor kluba rekao je da traže još 2 krilna igrača, 1 napadača, 1 veznjaka, a dobro bi došao, kaže, i 1 obrambeni igrač. Večeras u 19 sati na Riječkoj Kantridi zeleno-žuti upravo igraju pripremni susret s drugoligašem Opatijom, a u subotu ih na Drozini očekuje posljednji pripremni susret protiv slovenskog prvoligaša Kopra, kada bi mogla biti poznata i okosnica momčadi za početak nove prvoligaške sezone.